Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu rovinjsku kroniku. Večeras pogledajte. Na trgu na Lokvi svečano položen kamen temeljac za buduće spomen obilježje hrvatskim braniteljima. U Rovinju održana svečana primopredaja vozila za hitnu medicinsku službu i sanitetski prijevoz Nastavnom zavodu za hitnu medicinu Istarske županije. Više u minutama koje slijede. U Rovinju je u petak 15. studenog svečano položen kamen temeljac za buduće spomen obilježje hrvatskim braniteljima. Spomenik će se izgraditi na trgu na Lokvi koji će biti preuređen u novi javni prostor visoke kvalitete koji okuplja građane Rovinja i njegove posjetitelje. Namjera ovog projekta je, naglasili su iz grada Rovinja, realizacija i postavljanje spomen obilježja koje će slaviti slobodu i odlučnost svih ljudi Republike Hrvatske da se bore i izbore za slobodu i neovisnost te za pravedno demokratsko društvo. Kamen temeljac zajedno su položili državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja Darko Nekić, istarski župan Boris Miletić i rovinjski gradonačelnik Marko Palijaga. Danas smo se okupili kako bi svečano obilježili početak još jednog izuzetno važnog projekta za naš grad. Nalazimo se na trgu na Lokvi. Kako samo ime sugerira, mjesto na kojem danas stojimo bio je važan izvor vode ovoga područja. Mjesto koje je život značilo. Danas ovoj lokaciji dajemo istovjetno značenje, tako što ovdje komemoriramo spomenik na one koji su stvorili samostalnu državu Hrvatsku, te tako podarujemo život njihovom spomenu. Mjesto koje je nekad hranilo i spašavalo živote, sada će biti mjesto gdje čuvamo uspomenu na one koji su živote položili za slobodu. Ovih se dana posebno prisjećamo tragičnih događaja stradanja hrvatskih branitelja i civila u Vukovaru i Škabrnji. I zato ovim činom početka izgradnje spomen obilježja posvećenog našim braniteljima želimo izraziti svoje poštovanje gradu Vukovaru i njegovim građanima, mještanima Škabrnje i svim stradalima u Domovinskom ratu. Ovim spomenikom odajemo počast njihovoj hrabrosti i nesebičnosti, svjesni da su nas upravo oni zadužili da svojim djelima čuvamo vrijednosti koje su branili. Neka nam ovi dani budu podsjetnik koliko su mir, život i suživot krhki. I upravo zato moramo ih svakodnevno svakim svojim dijelom ojačati. Con questo monumento ricordiamo tutti coloro che hanno sacrificato le loro vita per la nostra libertà. Vogliamo che esso sia un promemoria che la libertà va difesa e va stimata, perché è stata conquistata con le vite e con il sangue dei nostri antenati. Mi danas živimo u miru i slobodi, jednakih prava i mogućnosti. Činjenica je da bez hrvatskih branitelja ne bi bilo Hrvatske u današnjim granicama. Čak je 1500 branitelja iz Rovinja sudjelovalo u Domovinskom ratu. Držim kako ćemo ovim spomen obilježjem dostojanstveno odati počast njihovom doprinosu i žrtvi. Njihovo zajedništvo i sloga moraju biti primjer novim naraštajima da se s istim duhom nastave boriti kako bi održali društvo temeljeno na vrijednostima slobode, demokracije i međusobnog poštivanja. U sjećanje našim palim braniteljima posvetili smo im i ulice u novim gradskim naseljima Gripole Spine i Salterija. Svakako držim kako je najveći izraz zahvalnosti koju možemo pokazati braniteljima zajednički trud da ojačamo vrijednosti za koje su se borili. Osobito one nematerijalne koje nas čine boljima i u kojima nismo tek građan jednog grada, već zajednica vrijednih i poštenih ljudi. Ne smijemo dopustiti da oni koji su zaslužni što danas imamo suverenu i samostalnu državu padnu u zaborav. Stoga moramo nastaviti njegovati sjećanje na naše heroje i to je sjećanje i štovanje prenijeti na buduće generacije koje će nas naslijediti. Izuzetno nam je drago što je Ministarstvo hrvatskih branitelja izrazilo zadovoljstvo našom inicijativom izgradnje spomen obilježja te dalo punu podršku ovom projektu. Želim iskoristiti ovu priliku da se zahvalim državnom tajniku u Ministarstvu hrvatskih branitelja gospodinu Darku Nekiću i izuzetna nam je čast što ste danas sa nama u ovom važnom trenutku. Ovo će nam spomen obilježje biti podsjetnik na svaku žrtvu kao zalog budućnosti, humanosti, praštanju, zajedništvu i etičnosti.
obilježje je to u spomen na prošlost, ali i za budućnost. Pro memoria, pro futuro. Hvala vam. Mi ovdje u Istri možemo biti doista ponosni na naše branitelje koji su prošli svoj ratni put, koji su izvršili sve zadatke koji su bili zadani i koji su se vratili bez ijedne mrlje ostavljene u ratu. Moramo se prisjetiti onih koji su dali svoje živote, onih koji su bili ranjeni, kako bi danas živjeli u slobodi, jer ponekad čovjek olako prihvati slobodu kao da je pala s neba, a nije baš bilo tako. To je kao kad je zdrav čovjek. Zdrav čovjek ima 1000 želja, prihvaća zdravlje zdravo za gotovo, međutim kad je bolestan, onda ima samo jednu želju, da bude zdrav, da ozdravi. Jednako tako trebamo cijeniti doprinos naših branitelja, našoj slobodi i slobodnoj Hrvatskoj. Istra nije imala direktna ratna razaranja. Može to naša sreća, ali s druge strane, objeručke, otvoreno, prihvatili smo brojne i izbjegle i prognane i mnogi od njih su prihvatili Istru kao svoj novi dom. Jednako tako, želim istaknuti da ne smijemo zaboraviti da je upravo najveći odaziv na mobilizaciji bio upravo ovdje u Istarskoj županiji. Prema tome, parafrazirat ću riječ jednog pjesnika koji je rekao: kad je rat, domovinu voliš tako da uzmeš oružje i braniš je. Kad je mir, domovinu voliš tako da radiš, privređuješ, stvaraš dodanu vrijednost i plaćaš porez državi. To Istra čini. Svako dobro živjeli. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani hrvatski branitelji, pripadnici svih postrojbi, a posebno 119. brigade u kojoj je najveći broj Istrana bio na hrvatskim ratištima, ali i svih ostalih postrojbi i specijalne policije, evo s nama je i Alen Klabot koji je i sam bio pripadnik specijalne policije, a danas je načelnik policijske uprave, pa njega posebno pozdravljam. Poštovani domaćini, poštovani župane, poštovani gradonačelniče, poštovani svi koji ste danas prisutni ovdje na početku radova na polaganju u stvari kamena temeljca za spomenik hrvatskim braniteljima, čast mi je i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja gospodina Tome Medveda, koji je nažalost zbog neodgodivih obaveza morao odgoditi dolazak ovdje u Rovinj, ali evo prenosim vam njegove pozdrave, a pozdravljam vas dakako i u svoje osobno ime, drago mi je da sam danas s vama ovdje u Rovinju. Prije nešto više od sat vremena na gradskom smo groblju odali počast svim hrvatskim braniteljima iz grada Rovinja, iz okolnih općina, iz cijele Istarske županije, koji su dali značajan doprinos u obrani Hrvatske. Netko od mojih prethodnika spominjao je već, Istra nije bila na prvoj liniji obrane. Međutim, mi danas moramo zahvaliti svim onim ljudima koji su se bez obzira na tu činjenicu odazvali pozivu domovine i priključili se obrani Hrvatske na Ličkom ratištu, ali i na svim onim drugim ratištima na kojima su bili pripadnici hrvatskih postrojbi iz ovih područja. Najmanje što možemo učiniti za njih je da im odamo počast ovim spomenikom. Ministarstvo hrvatskih branitelja se upravo zato odazvalo pozivu. Vi znadete da mi imamo jedan naš javni poziv koji je namijenjen posebno izgradnji spomenika na području cijele Republike Hrvatske, spomenika u počast hrvatskim braniteljima, poginulim braniteljima, događajima i obljetnicama iz Domovinskog rata, i grad Rovinj se kandidirao također na taj natječaj. Rezultat tog natječaja, evo vidite iza mojih leđa, spomenik koji će se nalaziti na ovom mjestu i koji će na taj način odati još jedanput počast svima vama koji ste dali doprinos u obrani Hrvatske. Nažalost, oni koji su dali najviše što su imali, svoje živote, ne mogu danas biti s nama ovdje, ali zato vi koji ste sudjelovali u obrani Hrvatske, koji ste danas, evo vidim, u velikom broju ovdje, sjećate se tih vremena, sjećate se doprinosa koji ste dali i svaki puta kad prođete preko ovog trga, sjetit ćete se, znači, događaja iz 90-ih koji su
omogućili, odnosno vi ste omogućili da danas se nalazimo ovdje na ovom mjestu. Župan je spomenuo također i onaj drugi dio doprinosa Istarske županije, a to je da je Istarska županija dala veliki doprinos kroz smještaj prognanika i izbjeglica, na čemu također treba zahvaliti poslije ovog dugog vremenskog razdoblja koje je prošlo od Domovinskog rata. Treba se i toga sjetiti, to je bio veliki doprinos za sve te ljude koji su ostali bez svojih kuća, bez svoje imovine, a brojni od njih i bez svojih najmilijih. Pronašli su ovdje smještaj i pronašli su ovdje zaklon od svih tih ratnih razaranja iz prve polovice 90. godina. Ja se iskreno nadam da će ovaj spomenik postati mjesto okupljanja. Ovdje je blizu škola, glavna ulica, centar grada, obala, bit će sigurno veliki broj ljudi koji će prolaziti preko ovoga trga i taj spomenik će pomoći da shvate što se to događalo u Hrvatskoj 90-ih i na koji način je dakle i Istarska županija i grad Rovinj i sve ove okolne općine dale doprinos u to vrijeme. Neka je čast i slava svim poginulim hrvatskim braniteljima koji su dali svoje živote za Hrvatsku, a svima vama koji ste sudjelovali u Domovinskom ratu i s ovoga mjesta još jedanput zahvala u ime Ministarstva hrvatskih branitelja i Vlade Republike Hrvatske. Hvala lijepa i živjeli. Grad Rovinj je tijekom 2022. godine proveo projektni natječaj za izradu likovnog i arhitektonsko-urbanističkog i krajobraznog idejnog rješenja za spomen obilježje hrvatskim braniteljima. Na natječaju je pobijedio zajednički rad više autora Vanje Ilić, Dominika Lovrečića i Gorana Josipa Zmajića. Investicija je vrijedna 1.520.000 eura, a financirana je iz rovinjskog gradskog proračuna te uz potporu Ministarstva hrvatskih branitelja. Prošloga je tjedna u Rovinju održana svečana primopredaja vozila za hitnu medicinsku službu i sanitetski prijevoz Nastavnom zavodu za hitnu medicinu Istarske županije, točnije za ispostave Pula, Rovinj, Pazin, Poreč, Umag i Labin. Impresivan prizor podno rovinjske starogradske jezgre, 16 novih najmodernijih vozila za potrebe Nastavnog zavoda za hitnu medicinu predani su svojim novim vlasnicima diljem Istre, 13 vozila namijenjeno je za potrebe službe sanitetskog prijevoza, a 3 za službu hitne medicine. Meni je stvarno drago što su nam stigla ova vozila. Dakle, ja sam u startu mog mandata rekao da su mi 3 prva prioriteta obrazovanje, zdravstvo i socijalna skrb i zahvaljujući pročelnici koja se izborila jer zna da je to potreba naših ljudi, naših građana, ali i brojnih posjetitelja, turista koji dolaze u Istru, osigurati prije svega adekvatna sredstva, ali vozila su vozila, najbitniji su ljudi. I na tome se isto jako puno radi. Prema tome, ne riječi, nego djela, konkretna. Dakle, ovdje imamo 16 vozila, a za proračun za 2025. godinu smo osigurali dodatna sredstva gdje ćemo nabaviti još 10 novih vozila. Dakle, to je nešto što je potrebno. Kažu da zdrav čovjek ima 1000 želja, kad je neko bolestan ima samo jednu. Međutim, imamo akutne i kronične bolesti, a zlatni sat i kvalitetna oprema uz normalno educirane i kvalitetne ljude kojima se zahvaljujemo od srca, gdje ulažemo značajna sredstva kao županija, oni su ključni. Međutim, i njima isto tako ovakva oprema puno doprinosi i znači kako bi mogli svoje znanje i svoje sposobnosti pružiti ljudima kojima je to tada potrebno. Dakle, ponavljam, meni je svaki dio Istre, svaki pedalj, svaki čovjek jednako bitan i ova vozila će biti namijenjena cijeloj Istri. Zahvaljujem se našem Nastavnom zavodu za hitnu medicinu
koji je primjer ne samo Hrvatskoj nego i šire, a to je doktorica Antić postavila. I evo, vjerujem da ćemo ovim činom omogućiti našim ljudima koji se stvarno bore na terenu da imaju najbolje uvjete kako bi to mogli i ispuniti. Želim se zahvaliti svima, prije svega vijećnicima Skupštine Istarske županije koji su podržali proračun, jer bez toga ne bi ova sredstva mogli iskoristiti na ovaj način. Ali isto tako želim se zahvaliti nadležnoj pročelnici koja je prepoznala prioritet i mi smo to prihvatili. Struka na prvom mjestu, a politika mora pratiti struku. Plan je dakle za iduću godinu nabaviti još 10 vozila hitne i još 5 vozila saniteta, čime će se zaokružiti kompletna obnova vozila i hitne službe i saniteta, kazala je pročelnica Županijskog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb Istarske županije. Ja bih rekla, politika nas stvarno sluša, struku, ono što nam treba, ne samo za ovu ustanovu, ni za sve druge naše ustanove, jer paralelno sa nabavkom i obnovom voznog parka radimo još puno drugih projekata, ali kako su već svi rekli, ljudi su nam najvažniji, radimo prvenstveno na zadovoljstvu i kvaliteti i pronalasku kadra i zadržavanju kadra. Želimo da oni budu zadovoljni, da imaju dobre uvjete za rad, da su dobro educirani i da naši pacijenti u konačnici dobiju najkvalitetniju uslugu. Dobra sredstva za rad su neupitna. Naši sanitetski prijevoz će napraviti godišnje 1.700.000 km, hitna služba oko 600.000 km. Plan je, tu moram ispraviti župana, za iduću godinu 10 vozila hitne, on je rekao samo hitne, još 5 vozila saniteta i time ćemo zaokružiti kompletnu obnovu i vozila hitne službe, znači, i saniteta. Malo više novaca. Malo više novaca, to sam onako otkrila usput. Evo, to je ono što nam je cilj. Za sve što se u životu radi, ne treba se samo nešto voliti, treba imati strast, treba imati viziju i cilj. Naš cilj je za sve ustanove postići maksimalnu kvalitetu i naravno educiranost i način privlačenja, da budemo onaj brend koji će privući kadar, koji će zadržati kadar i koji će pružiti tada kvalitetnu uslugu građanima Istarske županije. Ova ustanova funkcionira zaista županijski, ide se do prvi raspoloživi tim, bit će uvijek upućen prema pacijentu, prvi sanitetski prijevoz prema pacijentu, tako da smo davno prestali dijeliti Istarsku županiju, a to je ono što će nas održati u zajedništvu. Da duže održimo sustav što kvalitetnijim, što boljim, što otpornijim, to je naš cilj. Hvala. Doktorice, ali kažete, koliko to košta? Ova vozila, svako vozilo hitne košta 155.000 eura bez ležajeva, bez dodatne opreme, vozilo saniteta 110.000 eura, znači ako pomnožimo to je nešto manje od 3 milijuna eura samo za vozila, a onda ide još i dodatna oprema koju ćete evo imati prilike vidjeti u dva vozila, koja je to oprema u vozilima hitne, znači sve je na tipku da ljudi više ne moraju tegliti svojim leđima kako bi bili što dulje radno sposobni i kako bi pacijenti što sigurnije putovali u tim vozilima. Iznimno mi je zadovoljstvo biti ovdje danas, a iza mene je 16 vozila za potrebe zavoda, od kojih, kako je već rečeno, 13 je za potrebe službe sanitetskog prijevoza, a 3 vozila su namijenjena za službu hitne medicine. Dakle, ove godine uspjeli smo u istinu realizirati sve naše željene i zacrtane ciljeve, zahvaljujući financijskoj podršci Istarske županije, koja je prepoznala važnost ulaganja u zdravstvo i podizanje kvalitete zdravstvene zaštite i zdravstvene usluge. Tako da danas imamo ovakvu jednu sliku za pamćenje, jer bez financijske podrške to ne bi bilo moguće. Istaknula bi da od trenutka kad smo sanitetsku službu implementirali u Nastavni zavod za hitnu medicinu 1.1.2023. godine, započeli smo graditi jednu modernu službu onako kako se i gradila hitna medicinska služba od 2011. godine. Dakle, ulaganjem prije svega u ljude, u edukaciju, u medicinsku opremu i ono što je bilo nužno, to je ulaganje i obnova vozila sanitetskog prijevoza. Dakle, već prošle godine započeli smo nabavku 5 vozila, ove godine je 13 vozila ovdje i za sljedeću godinu planirana je nabavka još 5 vozila. Očekujemo istu financijsku podršku kao i do sada, da bi imali još jednu sliku za pamćenje sljedeće godine. Tako da vjerujem i želim da se to realizira. Kažem,
Radi se o vrhunskim vozilima. To su zaista vozila koje imaju izvrsne performanse i zaista garantiraju maksimalnu sigurnost našim djelatnicima koji u njima rade. To su naše radne jedinice, kao i korisnicima usluge sanitetskog prijevoza koji se svakodnevno njima prevoze. Već podatak da godišnje pređu 1.800.000 km govori koliko je to bitno i nužno ulagati u vozila. Ljestvicu kvalitete digli smo jako visoko. I ono što je bitno da ta vozila, em što su moderna i vrhunska, istovremeno su opremljene i dodatnom opremom koja olakšava rad našim djelatnicima. Pa je tu rampa za unos pacijenta, pa je stolica na električni pogon koja olakšava nošenje i ostala medicinska oprema za zbrinjavanje pacijenta tijekom transporta sanitetskim prijevozom. Dakle, cilj nam je graditi modernu, kvalitetnu, prepoznatljivu službu koja će svakako podići i standarde zdravstvene zaštite i zdravstvenu uslugu za sve građane Istarske županije. Još jedan put zahvaljujem svima, prvenstveno Istarskoj županiji na financijskoj podršci i svim našim gradonačelnicima i načelnicima koji podupiru rad zavoda i shvaćaju da je ulaganje u zdravlje nužno i u zdravstvo, jer je sigurnost po pitanju zdravlja najvažnija. Tako da evo, očekujem da i sljedeće godine nađemo se na ovako jednom mjestu sa još jednom ovakvom slikom i da nastavimo dalje u istom tempu. Kao domaćin na primopredaji vozila bio je prvi čovjek grada Rovinja koji izrazio zahvalnost zbog činjenice da se svečani čin primopredaje odvija baš u gradu Svete Eufemije. Se zahvaliti na evo što ste prepoznali naš grad da baš se jedan ovakav značajan događaj koji je predstavlja i ulaganje u zdravlje naših građana, ali ulaganje u sigurnost naše zajednice, osobito u turističkim mjesecima, da se održi u našem gradu. Poslužilo nas je i vrijeme, što isto znači ide nam i vrijeme u korist, znači da smo da imamo jako pozitivan projekat i ovaj jedan predivan pogled, ako i kada se budete slikali, dakle Sveta Eufemija, zaštitnica Rovinja, će nas zasigurno pratiti u cijelom ovom procesu korištenja i ovih vozila i vašega djelovanja. Ja vam želim puno sreće, zahvalan sam i zahvaljujem svih građana grada Rovinja za sve ono što činite, svi skupa, i vjerujem da i ovo je još jedan od niza uspješnih zajedničkih sveistarskih projekata, čime pokazujemo jedno zajedništvo, ali čime pokazujemo veliku odgovornost do lokalne i regionalne zajednice. Hvala vam lijepa i uživajte u suncu. Sveukupna vrijednost ovih 16 vozila bez dodatne opreme je nešto manje od 3 milijuna eura, a oprema kojom su opremljeni najnovija je na tržištu, pa je tako sve na tipku kako bi radnicima posao bio što jednostavniji, a pacijentima što ugodnije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u Rovinjskoj kronici. Do idućeg druženja za točno 14 dana, lijep pozdrav. Ta vječa batana, ta pjanke lava, i sjedla zirona, da kva. Yeah.